Veća epidemija gripe za sada je zaobišla velikogoričko područje. Do sada su zabilježena tek 4 slučaja gripe. Slična je situacija i na području Zagrebačke županije, gdje je zabilježeno 88 slučajeva, s tim da je 5 osoba moralo zbog toga biti hospitalizirano. Ove godine odaziv na cijepljenje bio jako dobar, dakle distribuirano je više od 5000 doza cjepiva i gotovo sve u potpunosti procijepljeno, znači cijepljenje je bilo i u ordinacijama liječnika obiteljske prakse, pedijatrijskim ordinacijama i tu u Zavodu za javno zdravstvo. Da li je to rezultat toga, jednim dijelom sasvim sigurno je. Moram pohvaliti tu skupinu stanovnika koji u pravilu su vrlo vjerni cijepljenju, pogotovo ove osobe starije životne dobi. Simptome gripe relativno je lako prepoznati i razlikuju se od obične prehlade. Gripa je ozbiljna bolest koja započinje naglo. Dakle, vi praktički od jučerašnjeg zdravlja danas ste bolestan čovjek. I kod gripe dominiraju opći simptomi, znači temperatura koja je visoka, znači između 38 i 40, boli vas tijelo, znači boli vas mišići, boli vas globovi, baš se osjećate onako bolesno, nemate apetit, imate glavobolju i tek nakon koji recimo 3-4 dana takvog nekakvog općeg lošeg stanja počinju neki respiratorni simptomi koji su najčešće vezani, ne znam, grlobolje ili suhi kašalj. Gripu je izrazito važno preležati te omogućiti organizmu da se obrani od napada i izbjegnu nepotrebne komplikacije koje prate ovu bolest. Ono što je prvo pravilo i terapija gripe, a to je preležati. Znači, gripa je ozbiljna bolest, nećemo ići raditi, nećemo ići u školu, nego ćemo ostati doma mirovati, uzimati dovoljno tekućine, zato što dehidriramo od te povišene temperature, snižavamo povišenu tjelesnu temperaturu lijekovima, eventualno znači bolove isto umirujemo, znači nekakvim paracetamolima, smirujemo kašalj, u slučaju ako temperatura traje duže od 4 dana, ako osjetite kraći dah, otežano disanje, jako intenzivan kašalj, nekakav poremećaj svijesti, omamljeni ste, onda u tom slučaju ćete se naravno javiti svome liječniku. Gripa pokazuje veću sklonost komplikacijama. Znači, ili će biti komplikacija samoga toga virusa, koja kod djece obično to radi se o upalama uha, dok kod starijih osoba to su nekako najčešće upale pluća, koje onda mogu kod nekih i završiti naravno i loše, pogotovo kad se radi o virusnim upalama, s obzirom da terapija je tu vrlo skromna. A ili se može pogoršati kronična bolest od koje ta osoba boluje, pa onda zapravo ona izazove nekakve neželjene posljedice. Oni koji su se ove godine cijepili četverovalentnim cjepivom mogu biti mirni. Ovogodišnje cjepivo pokriva sve sojeve gripe koje su se pojavile ove sezone. Ove godine u primjeni je bilo četverovalentno cjepivo, znači da su 4 podtipa uključena u sadržaj cjepiva i oni su prema ovim izolatima pacijenata koji su prolazili kroz bolnice, a kasnije onda i kroz dijagnostiku našeg nacionalnog laboratorija za dijagnostiku gripe, zapravo potvrđeno je da su ti sojevi sastavni dio i cjepiva. Iako je na goričkom području zabilježen mali broj oboljelih, vrhunac epidemije u Hrvatskoj se očekuje krajem siječnja i početkom veljače. Evo čega biste se trebali pridržavati kako bi se zaštitili od moguće zaraze. U ovo vrijeme trebalo bi uzimati što više namirnica koje su bogate C vitaminom, to su agrumi, kiseli kupus recimo, znači ono što je sad ovo sezonski. Održavati znači svoju fizičko zdravlje kroz nekakvu tjelesnu umjerenu aktivnost, odmarati se, znači to su nekakve opće preporuke za zdravlje, ali naravno trebalo bi izbjegavati prenapučene prostore. Kad je prijavljena stvarno prava epidemija, onda nikako ne bi sugerirali nekakve zatvorene prostore koje možemo izbjeći, znači ne moramo tad baš ići u kino, na kazališne predstave ili nekakve koncerte. Osim toga, izrazito je važno održavati higijenu ruku. Moramo te ruke prati jer put prenosa nije isključio da budete u direktnom kontaktu sa oboljelom osobom, znači da vam on prilikom svog kihanja, kašljanja vas na taj način zarazi, nego se to može dogoditi, znači da te njegove kapljice sekret završe na nekoj kvaki, na nekakvom sjedalu i već koje ćete vi vašim rukama onda dirati i manipulacijom po vašoj sluznici nosa onda zapravo i sebe inficirati. Ako sumnjate da imate gripu, trebate ostati doma i liječiti se, te smanjiti broj osoba s kojim imate kontakt. Prema nekim procjenama, na jednu osobu oboljelu od gripe može se očekivati 12 novih oboljelih. Riječ je o visoko zaraznoj bolesti.